Ljudi moji, dobrodošli u 6. epizodu GTA San Andreas mitovi legende. Danas ćemo imati mit koji se zove Duhovska kuća, to jest đavolska kuća ili paklena kuća, kako je neki zovu. Znači, to je ova kuća ovde, nalazi se u Mogomeri, isto u onom gradu što smo snimali prošlu epizodu, prošli mit. I ljudi moji, kao što vidite, ovo ovde je kuća izgorela. Sigurno je ovdje imao neki požar. Kao što vidite, ovo ovdje malo posjeća na đavola. Oni misli kao neki ljudi da ovdje đavo, kao da to gleda kroz prozor. Misli da nijednom ovdje prozor kao gleda đavo. Ali ja mislim da ovdje nema apsolutno ničeg. Nešto tako malo posjeća možda na đavola, pa tako su ljudi pričali. Evo ovam ovdje gore, kao što vidite, malo liči na đavola. Neki ljudi kao misle ova je ovdje kuća izgorela, kao sad u nju naselili đavoli. I kao što vidite, ovo je veoma čudno, to kao namjerno napravljeno, mislim. I tako, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ako se svidjelo, subscribeujte i lajkujte, tako da slobodno mogu da kažem doviđenja za sada.